A nakon dva tjedna obuke na vojnom poligonu u Gašincima, jutro se završena vježba britanske i hrvatske vojske. Iako stajati uz bok jednoj od najsposobnijih kopnenih sila Europe nije baš lako, Hrvatska je pokazala i itekakvu spremnost. Više Ivane Vandarožić. Duge cijevi i dimne bombe Gašincima su od jutra parali pucnjevi na 170 metara nadmorske visine. Od prikrivenih ruta preko zavaravanja protivnika pa do lociranja i uništavanja mete. Bila je to iznimno izazovna obuka koja je trajala dva tjedna. Znači da bi bili što bliže nekim realnim uvjetima, da bi izazvali određeni pozitivan stres, adrenalin kod vojnika. Ovdje smo danas utrošili oko 10.000 komada manevarskog streljiva i oko 10 kg eksploziva. Vojna vježba Sava Star 24 11. put održava se u Hrvatskoj. Za više od 250 vojnika iz Ujedinjenog Kraljevstva, Sjeverne Irske i Hrvatske bila je to prava adrenalinska akcija. Stvarno smo sad ovih dva tjedna suradnje puno naučili mi od njih, također oni su puno naučili od nas. Bilo je vrlo izazovno i zanimljivo. Evo, radujem se sljedećoj suradnji. Da su obrana i sigurnost najvažnije točke suradnje između Britanije i Hrvatske, istaknuo je veleposlanik koji se vojnicima obratio i na hrvatskom. Vi ste također imate dodatni izazov. Zadovoljstvo vježbom nije krio. And what we're doing here in Gashinsi today is an important part of that. It's having British and Croatian troops side by side, exercising together, training together, spending time together. And we've seen the good effects of that today. Rame uz rame i s čvrstom čizmom na tlu, dvije vojske na jednom terenu pokazale su snažnu poruku dobre suradnje. Prefer to focus on the similarities. The similarities are amazing. We have the same issues, we have the same benefits, we have the same ways of working. Ova dva tjedna bilo je intenzivno, dinamično i prije svega zanimljivo. Provodili smo dnevno-noćne aktivnosti, obuka je trajala 24 sata kontinuirano. Obrambena suradnja dviju zemalja složili su se svi. Iznimno je važna, pogotovo kad ratovi u okruženju utječu na sigurnost. A ova vježba kruna je zajedničke obuke.